Vjerojatno ne postoji osoba koja se povremeno ne bori s umorom i osjećajem opće slabosti, a to posebno dobro znaju roditelji. Biti umoran nakon napornog dana je normalno, ali što kada kronični umor koji traje duže vrijeme počne narušavati kvalitetu života? Moja svakodnevnica s djecom kreće sa higijenom, nakon toga ide doručak, nakon doručka idemo van u vrt, najviše vremena volimo provesti na svježem zraku, dečki najčešće igraju nogomet, a djevojčica je više na ljulji i ja zajedno s njom. Najčešće kućanske poslove obavljam u vrijeme kada djeca spavaju, oni imaju dnevni odmor koji traje u prosjeku negdje oko sat i pol vremena, tada kuham i čistim ono što je, znači hitno, a ove neke druge stvari najčešće obavim na večer. Često se osjećam umorno i pospano, tako da najčešće popijem kavu popodne, kad mi je nekako prijelomni trenutak, kad sam baš jako umorna, trudim se piti vitamine, jesti što zdravije, ali taj umor nas majke često svlada radi svih tih obaveza koje imamo. Uzrok moje iscrpljenosti najčešće je taj što volim s djecom biti vani, volim da budu što više na svježem zraku i onda kad bude njihovo vrijeme odmora, umjesto da se ja isto s njima odmorim, mene zapravo čekaju ove moje svakodnevne obaveze kao što su kuhanje i čišćenje. Svoje stanje iscrpljenosti i umora nekako nastojim popraviti sa zdravom i redovitom prehranom, sa unosom što više voća i povrća, isto tako i pokušavam nekad trošiti neke vitaminske pripravke, ali i dnevni odmor je isto taj koji mi puno pomogne. Prvi korak u otklanjanju sindroma kroničnog umora je pokušati utvrditi što uzrokuje umor. Uzročnici kroničnog umora, osim stresa, neispavanosti i ubrzanog stila života, mogu biti i loše prehrambene navike. Zdrava prehrana, bogata vitaminima i mineralima, osnova je zdravog i aktivnog života. Budući da tijelo mnoge vitalne tvari može iskoristiti samo u ograničenim količinama, preporučuje se da unos vitamina bude ravnomjeran tijekom dana. Stoga nije na odmet posegnuti za dodacima prehrani koji vitalne tvari iz svojih zaliha, vitamine, elemente u tragovima i minerale ravnomjerno ispušta tijekom cijelog dana. Tijelo ih apsorbira i koristi u borbi protiv umora i iscrpljenosti.